Zatresimo mrežu! Vrhunski sportski sadržaj od sada na ultimativnoj sportskoj adresi www.sportskenovosti.hr. Dobar dan svima i hvala za sve vaše optimalne napore u prezentiranju vrijednosti Hrvatske nogometne reprezentacije, da kako i Saveza i svi ostali naši aktivnosti. U odnosu na naše navijače više kriterij dobri, pa bi skoro rekao i vrlo dobri, ne egzistira. Naši navijači su se približili gornje optimalnoj granici i na neki način samo apeliram, ako izbjegnemo još onu jednu ili dve baklje, teško da više može neko konkurirati za najbolje navijače, ne samo na ovom prvenstvu, nego ćemo se podsjetiti da je baza toga stvorena i na prošlom svjetskom prvenstvu u Njemačkoj. Budući da moramo voditi računa uvijek o navijačima, mi ćemo podsjetiti da već egzistira klub navijača Hrvatske nogometne reprezentacije koji se i sad javlja u jednom obliku, ali svakako u novim kvalifikacijama će dobiti svoj puni sadržaj i značaj. Pa ćemo napomenuti u odnosu na nesretan slučaj, događaj da jedan mladi čovjek nije imao mogućnosti prisustvovati utakmici, da kako radi se o mladiću Marinu, Savez je donio odluku da pomogne toj obitelji. Mi smo već jučer bili putem naše delegacije i direktno telefonsku vezu sa obitelji u familiju i Savez će svakako i financijski pomoći ublažiti koliko je naravno to moguće kad roditelji izgube sina. Teško da je to praktički to nenadoknadivo, ali naravno da ćemo im pokušati pomoći, ne samo pokušati, nego ćemo im pomoći u ovom drugom dijelu koje je u materiji financija, da i ta obitelj lakše svu težinu toga slučaja izdrži. Naravno da će delegacija Saveza i biti nazočna na sprovodu koji je za sada programiran, ako bi se sve premise prethodne ispunile u utorku u poslijepodnevnim satima u Mateljima. Zatim, gospodin. Mi smo već se upustili u proceduru i ovo je jedno međunarodno natjecanje kojeg je pod navodnikom vlasnik UEFA i mi ćemo svakako inzistirati na tome da se dozvoli i dopusti manifestacija koja je uobičajena u takvim prilikama i nadam se da ćemo u tome uspjeti.